Imate opakog šefa i baš vas je uhvatio na zub. Svaki dan maltretira vas, šikanira, mobbing. A vi nemate izbora. Zašto biste i imali? Danas, kada su zapravo većina vlasnika tvrtki privatnici, vrlo često ovisimo o njihovoj volji. Da ne govorim ako je riječ o nekakvoj državnoj firmi. Tada su vaši šefovi još više ležerni, još više opušteni jer su svjesni da niti oni, niti vi možete dobiti otkaz. Zatrpava vas poslom, ne da vam godišnji, jednostavno vas ostavlja da na neki način svi drugi iskoriste svoja prava prije vas. Ne daje vam stimulaciju. Kada se negdje ide, vi baš taj dan radite. Svi kolege idu, a vi ste dežurni. Dragi moji, ako vam se to događa, ostanite uz nas jer pokazat ću vam kako svi vi, početnici, možete kazniti svoga šefa, dati mu po repu za ono što vam svakodnevno radi. Za to će vam trebati komad smeđeg papira. Na smeđem papiru, kojemu morate opet obavezno, kažem, otkinuti ove rubove koji su mašinski, jer danas nemamo da nađemo papirusa, tako da, nažalost, moramo se koristiti smeđim papirom i olovkom. Napisat ćete ime i prezime šefa. Napisat ćete datum rođenja vašeg šefa i nemojte mi sad reći da ne možete doći do toga, morate doći do toga. I uzet ćete, dragi moji, plavu svijeću. Plava svijeća korespondira sa svim onim što je socijalno, sa bilo kojom socijalnom komponentom. Dakle, komunikacijom, svim onim stvarima koje se vežu na socijalne aspekte našeg života. Između ostalog, tu je i odnos sa nadređenima. Dakle, uzet ćete plavu svijeću. Na ovoj plavoj svijeći, čačkalica, olovkom ili bilo čim upisat ćete ime i prezime svoga šefa. Ali nećete ga pisati od fitilja prema dole, nego obrnuto. Zašto? Pa normalno, zato što jednostavno želimo da taj šef i njegova energija ode od nas u zemlju, a ne da ide prema nama. Dakle, ime i prezime šefa. Okrenete obrnuto od smjera kazaljke na satu, pa datum šefa. Dakle, svijeća mora biti plava, ne može biti ni žuta, ni zelena, ni bijela, ni narančasta, ni nikakva. Nemojte me to uopće pitati. Znači, mora biti plava. Nekada davno ove svijeće su se dobivale na način da se pčelinji vosak miješao sa modrom galicom. Tako da mi nemojte reći da prije puno tisuća godina nije bilo plave svijeće. Ono sljedeće što će vam trebati, dragi moji, su čili papričice. Na svojoj oltarskoj svijeći koju bi trebali, ako želite da vam rituali uspijevaju, paliti svakodnevno bogovima, ćete zapaliti svoju plavu svijeću. Nakapat ćete vosak na dasku s pentagramom i zalijepiti svoju plavu svijećicu, neka gori. Ono sljedeće što ćete napraviti, dragi moji, ovdje imam špenadle, je da ćete uzeti špenadle, ne znam kako vi ovo zovete, znači pribadače, špenadle, kako god, i pronaći ćete plavu špenadlu. I sad mi opet nemojte reći da nema plavih špenadli, jer mora biti plavi špenadli za kupiti. Ako sam našla ja, naći ćete i vi. Evo je. Joj, tako da izvučem. Evo ga. Dakle, špenadla sa plavom glavom. Ne može biti sa crvenom, narančastom, bez glave.
Mora imati plavu glavu. Zašto? Zato što, kao što vidite, potpuno je ista boja ove svijeće i ove glave na pribadači. Nije bit u pribadači ili u glavi pribadače. Možete umočiti glavu pribadače koja nema ovu kuglicu, možete umočiti u modrugalicu, ali boja vrha pribadače mora biti i korespondirati jednako sa ovom svijećom, dakle mora biti plava. Ono što ćete napraviti sljedeće je da ćete uzeti jednu čili papričicu, drugu čili papričicu i naravno magičnu treću čili papričicu. Svom dragom šefu od sebe ćete 3 puta zamotati čili papričicu. Ono sljedeće što ćete napraviti je da ćete uzeti ovu plavu pribadaču. I njome ćete, dragi moji, izbosti vašeg šefa. Za svaku uvredu, za svaki trenutak koji vam je loš napravio, za svaku vašu suzu, za svaki vaš radni dan kada je trebao biti slobodan, za svako vaše dežurstvo. Morate zamišljati ono što vam je radio. Ponavljam, magija ne funkcionira po principu da vi sada samo ovo radite mehanički. Dakle, morate ući u situaciju koja se desila, zamisliti predmete u prostoru oko sebe, zamisliti šefa, njegovu facu, njegov lik, zamisliti šeficu, njezinu facu, njezin lik, njezinu odjeću i onda manifestirati. I za sve ono što vam je radio napraviti po jedan ubod. Koliko god ih bilo. Naravno, nećete sada raditi 1000 situacija, vjerojatno su situacije slične. One situacije koje su vas najviše zaboljele, njih ćete izdvojiti. Kada ste to napravili, pribadačom ćete povezati ovaj papir. Ostavit ćete ga ovdje ispred ove svijeće dok plava svijeća ne dogori do kraja. To će se desiti nakon 4, 5, 6, 7 sati. Sutra dan otići ćete u firmu i ovaj papir ćete staviti negdje gdje ga šef neće nikada naći, ali da se nalazi u njegovom radnom prostoru. Ako šef radi u kamionu, turnut ćete ga negdje u kamion. Pod oplatu, sa strane, u oplatu vrata, u oplatu njegovog službenog automobila, u bilo gdje šef boravi. I na ovo ćete, dragi moji, zaboraviti. Napomena. Ako ste, dok ste boli šefa, zamislili da mu se desi prometna, desit će mu se prometna najvjerojatnije. A ako ste zamislili da izgubi posao, najvjerojatnije će izgubiti posao. Međutim, jedno upozorenje, dragi moji. Ako ovo radite šefu koji je dobar prema vama, vjerujte da će vam se sve ovo vratiti. Za sve vas koji me ne znate, moje ime je Freja. Ja sam ovdje da vam pomognem da se nosite sa svojim životnim situacijama. Alternativni centar Freja štuje nordijske bogove, magiju staru 1000 godina. Dragi moji, svi koji nas trebate, +385 92 324 1928. Zapratite nas ovdje na našem YouTube kanalu, otiđite na našu službenu web stranicu www.tarotmagiasororfreja.com, pogledajte čime se bavimo i posjetite naš web shop. Zapratite nas na Facebooku, Instagramu i TikToku. Soror Freja univerzalni je naziv gdje ćete dobiti apsolutno sve ono što radimo, ono što jesmo i kako zapravo doći do nas. Do nekog sljedećeg puta, do nekog novog rituala, do neke nove magije. Voli vas i ljubi vaša Freja. I neka bogovi blagoslove vas i sve ono što vam je u životu važno. Blagoslovljeni bili, dragi moji, i neka tako bude.